sve vas pozdravljam, naravno, i zahvaljujem se gradonačelniku na pozivu, evo da otvorimo ovaj veliki, kako ga nazivamo? Kotač. Pandorovski kotač, koji je prvi puta kod nas ovdje u Osijeku za advent i naravno velika atrakcija, prekrasno, ono kao što smo rekli, kao što je gradonačelnik najavio, zajedno smo i ovaj advent organizirali, naravno htjeli smo i želimo da advent bude najljepši u Hrvatskoj. Mislim, bih rekao, kruna našeg adventiranja je ovaj panoramski kotač koji smo najavili, visine 35 metara, najveći takav u Hrvatskoj, kotač kakvog imaju sve svjetske i evropske metropole. Mi smo htjeli da ga ima i slavonska metropola. Svi naši sugrađani će se moći provozati. Kapacitet je 144 mjesta. Do kraja siječa će kotač biti u Osijeku. Ono što također želim reći, da s obzirom da su jako dobre reakcije na adventiranje i sugrađana i posjetitelja, a i samih ugostitelja, produžit ćemo adventiranje do 31.12. Također omogućit ćemo